Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate emisiju Aktualna Hrvatska. Nacionalni stožer civilne zaštite održao je konferenciju za medije gdje je izvijestio kako se od ponoći s petka na subotu ukidaju gotovo sve COVID mjere, poput primjerice ograničenja radnog vremena za kafiće i restorane ili obveza pokazivanja COVID potvrda, dok nošenje maski ostaje obvezno samo u okolnostima visokog rizika, primjerice za djelatnike i pacijente u zdravstvenom sustavu. Kao razlog za ukidanje ovih mjera ističe se povoljna epidemiološka situacija i dolazak toplijeg vremena, odnosno dijela godine kada se virus sporije širi. Sve ove mjere, dakle, od subote više nisu na snazi. Ostaju doduše još neke mjere, ali u znatno blažoj verziji. A sve detalje o tome mogli smo čuti na preskonferenciji Stožera civilne zaštite, koja je održana u Banskim dvorima, gdje su na preskonferenciji govorili ministar unutarnjih poslova Davor Božinović, ministar zdravstva Vili Beroš i ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak. Dobar dan kolegice i kolege, hvala vam lijepo svima na dolasku. Danas ćemo predstaviti nove mjere stožera civilne zaštite vezano s borbu s koronavirusom. Uvodno će o mjerama detaljno izvijestiti potpredsjednik Vlade, ministar unutarnjih poslova Davor Božinović, nakon toga i drugi članovi stožera, iza toga možemo i na pitanja. Ministre, kad se spremni, izvolite. Hvala lijepo, Marko. Evo, sve vas lijepo pozdravljam. Otvaram presicu stožera. Kao što je poznato, pratite situaciju u posljednje vrijeme, epidemiološka slika u Hrvatskoj je znatno povoljnija nego krajem prošle ili početkom ove godine. Posljedice zarazne bolesti COVID-19 na stanovništvo i javno zdravlje na nacionalnoj razini više nemaju značajniji utjecaj, a zdravstveni sustav više nije opterećen kao što je bio prije nekoliko mjeseci. Daću samo par primjera. Dakle, 1. prosinca smo 21. godine, na liječenju je bilo 2454 pacijenta, od toga na respiratoru 312. 1. siječnja 1752, na respiratoru 226. 1. ožujka 1266, na respiratoru 91. A jučer je bilo 596, od toga na respiratoru 26. Vidjeli koliko ste jutros izračunali, danas su još bolji rezultati. Dakle, s obzirom na ovakve podatke, stožer je evo već tjedan dana u zasjedanju i pripremili smo odluke kojima se ukida najveći dio uvedenih epidemioloških mjera, s time da bi i dalje ostala obveza korištenja medicinskih maski ili maski za lice za neke kategorije osoba, dok bi se nekim kategorijama osoba preporučilo korištenje maski. Također, dodatni element u korist ovakve odluke je dolazak toplijeg vremena, uz što se veže češći boravak na otvorenom i češće provjetravanje nego što je to karakteristično za zimsko razdoblje. Posebno bih želio istaknuti ovu odluku o nužnoj epidemiološkoj mjeri korištenja medicinskih maski ili maski za lice. Osnovna novost je što nju dakako omogućava povoljna epidemiološka situacija, tako da se ona nošenje maski propisuje kao obveza samo u okolnostima koje su i dalje procijenjene okolnostima visokog rizika, a u okolnostima koje su trenutno procijenjene okolnostima nižeg rizika daje se samo preporuka za korištenje medicinskih maski ili maski za lice. Maske će obvezno morati se koristiti samo u zdravstvenom sustavu, odnosno u zdravstvenim ustanovama, i to kod zaposlenika, ali kod pacijenata i svih osoba koji iz bilo kojih razloga dolaze u prostore zdravstvenih ustanova i zaposlenici ustanova socijalne skrbi koje pružaju uslugu smještaja za starije osobe i osobe s invaliditetom i posjetitelji korisnicima. Osnovna, dakle, razlika u odnosu na staru odluku je da će korištenje maski u najvećoj mjeri, osim u ovim okolnostima u kojima
je njihova primjena obvezna, ovisiti o individualnoj procjeni i odgovornosti pojedinca, a ne o nadziranju i zapriječenim sankcijama. Druga odluka koja će ostati na snazi je odluka o privremenom ograničavanju prelaska preko graničnih prijelaza Republike Hrvatske. Znate da smo tu usklađeni i sa preporukama Europske komisije. U odnosu na staru odluku, najvažnija promjena je da više nema zabrane ulaska u Republiku Hrvatsku, bez obzira iz kojih zemalja i zbog kojih razloga se dolazi. Naime, državljani trećih zemalja koji će dolaziti u Hrvatsku moći će prelaziti granicu bez dokazivanja razloga zbog kojeg dolaze, to jest bit će dovoljno da ispunjavaju epidemiološke uvjete, odnosno dovoljno da posjeduju COVID potvrdu. Što se tiče osoba koje u Hrvatsku dolaze iz Europske unije, dakle iz država članica Europske unije, njima više neće biti potrebne COVID potvrde za ulazak u Hrvatsku. Također, s obzirom na specifične situacije, ograničenje prelaska neće se odnositi, kao što se od početka krize nije odnosilo, na raseljene osobe iz Ukrajine koje dolaze u Republiku Hrvatsku. Ove dvije odluke, kao i odluke kojima bi se ukinule ostale uvedene mjere, bit će objavljene u Narodnim novinama u petak, dakle sutra, 8. travnja, i stupit će na snagu u subotu 9. travnja, odnosno sutra na večer u ponoć. Zaključno, praktički od sutra u ponoć stavljamo izvan snage gotovo sve odluke stožera koje se tiču svih dosadašnjih ograničenja. Ostaje samo obveza korištenja maski za zaposlenike i pacijente u zdravstvenom sustavu i zaposlenike ustanova socijalne skrbi koje pružaju uslugu smještaja za starije osobe i osobe s invaliditetom, kao i za posjetitelje korisnicima. Druga odluka koja će ostati na snazi je odluka o privremenom ograničavanju prelaska, ali kao što ste mogli i sada čuti, i ona po bitno olakšanim kriterijima. Što se tiče COVID potvrda, na nacionalnoj razini one se još mogu koristiti samo u zdravstvenom sustavu i kad je u pitanju smještaj u socijali, ali o tome će donijeti odluku nadležni ministar zdravstva i za sektor zdravstva, kao i za sektor socijale. Evo, to bi bilo otprilike to ukratko, a sad hoćeš ti Vili. Evo, došao i taj dan, i to vrlo simbolično na Svjetski dan zdravlja kojeg obilježavamo 7. travnja svake godine. Dakle, mislim da je želja svakog ministra taj trenutak kada epidemija, globalna pandemija, dolazi u svoju silaznu putanju, kad se epidemiološki kriteriji i parametri poboljšavaju i kada možemo razgovarati o redukciji mjera. Sve ovo što je potpredsjednik naveo, vrlo je utemeljeno, vrlo je dobro promišljeno, odraz je aktualnog trenutka i uzeli smo sve pri tome u obzir. I kretanje broja novozaraženih, kretanje broja hospitaliziranih, kretanje broja umrlih, pratili smo pojavu novih varijanti i u ovom trenutku srećom nema novih na vidiku koje bi mogle ozbiljnije promijeniti u ovom trenutku, navodim, tijek epidemije. Naglasiti ću i to, odnosno ponoviti isto tako, da smo usmjereni prema jeseni i da opreza nikad dosta. Stoga ova redukcija mjera je vrlo, vrlo dobrodošla, međutim oprezni ćemo biti i dalje i pratit ćemo sve relevantne epidemiološke parametre. Dakle, ulaskom u čak treću godinu, a to je vrlo sukladno nekim ranijim velikim globalnim pandemijama, svjedočimo da ona ipak u ovom trenutku jenjava. Da li to znači da je taj novi virus na neki način izgubio mogućnost daljnjih prilagodbi, izgubio svoj potencijalno infektološki kapacitet? Vjerujem da je. U tom kontekstu svi smo sretni što možemo
sudjelovati i prisustvovati redukciji mjera, s tim da naravno u zdravstvenom sustavu i u sustavu socijale, koji su najosjetljiviji s obzirom na vrstu usluga koju pružaju, i to bolesnim našim sugrađanima, starijim, nerijetko imunokompromitiranim, zadržat ćemo određeni oprez. Prema tome, kao što je potpredsjednik rekao, većina odluka stožera civilne zaštite Republike Hrvatske, osim ove dvije, se ukida. Međutim, za sustav zdravstva i socijale, na osnovu Zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, donijet ćemo posebnu odluku koja se odnosi na funkcioniranje u zdravstvenom sustavu. Pri tome ću vam iznijeti podatak koji će vas vjerojatno zanimati, da od početnih 36.000 testiranja u zdravstvenom sustavu, s obzirom da su se mnogi u međuvremenu cijepili, da su mnogi preboljeli bolest, sada imamo situaciju da se testira između 5.000 i 6.000. Dakle, ne toliko veliki broj, i mislim da to i nadalje neće predstavljati nitkom poseban problem, poglavito uzimajući u obzir što ta mjera donosi. A ta mjera apsolutno donosi povećanu zdravstvenu sigurnost za sve djelatnike, a poglavito pacijente u zdravstvenom sustavu. Treba reći isto tako da smo, s obzirom na novi popis stanovništva, dosegli preko 70% cijepljenja za odraslu populaciju najmanje jednom dozom, točnije 70,71%, što je dobro. Isto tako treba tom postotku preboljeti i one naše sugrađane koji su stekli aktivni imunitet preboljenjem. Stoga i to jedan element koji nam je mogao poslužiti za utemeljenje donošenja ovih mjera. Ja ću vam reći isto tako da, sagledavajući naravno funkcioniranje zdravstvenog sustava, što nam je iznimno važan parametar, i dalje svjedočimo broju pada hospitaliziranih bolesnika. Gospodin potpredsjednik je iznio jedan raniji presjek tih brojeva. Danas je hospitaliziranih 591, 5 manje nego jučer. Međutim, i jučer i prekjučer imali smo značajan pad hospitaliziranih. Isto tako, broj osoba na respiratoru je 25, jedan manje nego jučer, a broj preminulih danas je 6. I dalje je to velik broj, međutim daleko manje nego što smo imali u ranijem periodu. 7 dana za redom smo svjedočili padu broja novozaraženih, tako 4. je taj pad bio 46, velikih 46%, jučer je bio 29%, danas imamo jedan minimalni porast od 0,8%, ali ako uzimamo i PCR i brzo antigensko testiranje. Ukoliko bi gledali samo PCR, koji je daleko relevantniji, taj pad je daleko veći nego što se čini. 773. dan, i evo, sve ove okolnosti koje smo vam danas naveli utječu na to da smo mogli donijeti ove nove mjere koje mislim da će djelovati optimistično, pogotovo u kontekstu dolaska ljepšeg vremena, ljeta i turističke sezone na sve naše građane. Međutim, naš zadatak u zdravstvenom sustavu, poglavito epidemiologa, je pratiti situaciju i dalje iz dana u dan, pratiti situaciju sa eventualno novim varijantama, sa novim rekombinacijama koje se pojavljuju u svijetu, i to se iznimno prati. Svjetska zdravstvena organizacija i CDC i druge slične organizacije prate pojavu novih varijanti i na vrijeme upozoravaju na moguću opasnost neki od njih. U ovom trenutku smo stabilni, nema veće opasnosti na vidiku, i možemo se eventualno nadati da će ova epidemija krenuti jednom od predviđenih tijekova, a to je pretvaranjem u endemsku bolest, i dakle našim suživotom sa tim virusom. Međutim, ono što želim posebno naglasiti, da nitko ne smije smatrati da je ovim epidemija gotova. Virus je i dalje oko nas, poglavito stariji naši sugrađani, poglavito bolesni naši sugrađani i oni koji su imunokompromitirani i dalje moraju poštivati sve epidemiološke mjere i dalje moraju razmišljati o tome da naprave sve što je moguće za zaštitu svoga zdravlja, a najbolje je naravno što mogu napraviti cijepljenje. Stoga me veseli da na neki način ti brojevi osciliraju, ali evo, jučer je bilo cijepljeno preko 1800 naših sugrađana. Vjerujem da su to oni koji doista su u situaciji da se malo više brinu o svoje zdravlje, a takve potičemo i nadalje na cijepljenje.
I evo, da sada više ne duljim, mogu samo ponoviti da smo sretni, evo što svjedočimo trenutku kada možemo ublažiti epidemiološke mjere, to morate biti sigurnije utemeljeno na znanstvenim i stručnim promišljanjima, ali isto tako moram napomenuti da nećemo prestati pratiti iz dana u dan dalje sve one epidemiološke parametre koji su nam bitni za daljnje postupanje i sa posebnim osvrtom na jesen. Evo ga, toliko od mene, hvala vam. Izražavam svoje zadovoljstvo i sreću kao što je to i ministar zdravstva rekao da imamo mogućnost na temelju parametara koje pažljivo pratimo već dulje vrijeme popustiti epidemiološke mjere u Republici Hrvatskoj. To temeljimo na četiri osnovna elementa, dakle to je poboljšanje epidemiološke situacije, o čemu je nešto više govorio ministar. Dakle, nama kontinuirano pada broj novooboljelih, pada nam broj hospitaliziranih osoba na respiratoru i umrlih osoba već dulje vrijeme, što nam epidemiološku situaciju čini povoljnijom. Imamo situaciju s time da smo više od 70% odrasle populacije cijepili, makar sa jednom dozom, dakle to je negdje oko 2 miliona, više od 2 miliona i 300 tisuća stanovnika Republike Hrvatske je cijepljeno makar sa jednom dozom. I imamo od nove godine do danas imamo oko 600 tisuća oboljelih sa omikron varijantom, što dokazano PCR-om, što brzim antigenskim testovima. Dakle, to je jedan značajan dio populacije koji je bilo na prirodan način, bilo cijepljenjem, stekao određeni imunitet protiv ove bolesti. Ono što je spomenuo potpredsjednik je također bitan faktor, a to je da nam dolazi toplije vrijeme. Sve respiratorne infekcije se više i lakše šire tijekom zimskog perioda godine. Sad nam dolazi toplo vrijeme kad ćemo više boraviti na otvorenom, kad se otvaraju prozori, balkonska vrata i tako dalje, kad će se manje tim aerosolom koji se stvara moći prenositi i ova respiratorna infekcija kao i druge. I na kraju bih svakako spomenuo to da smo pratili i situaciju u drugim, nama susjednim zemljama, naročito u zemljama Europske unije, ali i šire, u Izraelu, u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje vidimo da oni također, iako su brojevi u nekim od tih država su rekordni, oni svejedno popuštaju mjere, dakle ukida se upotreba COVID potvrda, ukida se upotreba maski, naročito na otvorenom prostoru. Neke zemlje, njih šest u Europi, su ukinule i korištenje maski u zatvorenom prostoru. Dakle, to je ono sve skupa, ta četiri glavna elementa je ono što nas je ohrabrilo u tome da i mi evo u ovom trenutku, početkom travnja, malo popustimo ove naše mjere. Kao što je rekao ministar, dakle, to ne znači da se trebamo upustiti i misliti da virusa više nema, naročito vulnerabilne skupine koje su u riziku od razvoja težih oblika bolesti trebaju nastaviti sa oprezom. Dakle, nismo ukinuli sve, postoji još uvijek obveza nošenja maski i postoji preporuka da se na svim mjestima na kojima se i do sada nosila maska, ona nosi i dalje. Svi oni koji su odgovorni, koji žele čuvati svoje zdravlje i zdravlje svojih sugrađana i svojih obitelji će nastaviti prakticirati nošenje maske onako kako smo to imali i do sada. Bilo je to sve u još jednom izdanju emisije Aktualna Hrvatska. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i ostanite uz program Televizije Jadran.